ljudi, PC Gameplays for you ovdje, danas ne igramo ništa, kao što smo obećali, danas ide mic test, znači ovo pričam sa novim slušalicama, sad kad ih ja budem namjestio, pošto se ovo može namještat, evo ovo je sad najbliže ustima, mislim da to ne valja. Ovo je malo odaljeno, mislim da je to dosta dobro. A ovo je najviše odaljeno i mislim da to baš nije dobro. Ja mislim da je ovako dobro. I sad to možemo provjeriti. Ja bih najrađe ostao na ovome, znači ide... Prostite, pun mi je nos, stalo sam bolest nešto sa malo. Ide mic, test, test, test. 1, 2, 3, 3, 8, znači, ljudi, pozdrav za ovo, nadam se da vam se ovaj mic test svidio. A ovaj, kak se zove, klip što će iza taj mic test, to će biti ujedno i 50. klip na kanalu. 50. klip na kanalu. Znači, to je odlično. I samo rastavite tako. Svidjela se ona, znači, ona potpora za Stranger Deep. Sam tak nastavite tak da... Pog od novih slušalica.